kako vam se čini? Pa ja bih rekao da ide u onom smjeru u kojem je obrana zapravo i očekivala da će stvari početi događati. Naime, sasvim sigurno se ovaj svjedok, morate znati da sam danas, Kemal se danas saslušava kao svjedok, ne kao vještak. Prema tome je dobio upozorenje da je dužan govoriti istinu i ona druga da je lažno svjedočenje kazneno djelo. Ali međutim, već i sada dijela iskaza koji je rekao, a to je činjenica da je on radio za Agrokor na projektu kupnje Merkatora, jasno vam govori da je on apsolutno involviran u svu dokumentaciju Agrokora i da sukob interesa objektivno nije sporan. No, međutim, čak je i nebitno da li bi taj nalaz bio nezakoniti dokaz. Sasvim je sigurno da se na tom dokazu ne može temeljiti sudska odluka. A to on svakako ne valja. Jedino je sada problem tko je ovdje oštećen. Oštećen je državni proračun za 8 milijuna, jer to što je radio KPMG definitivno ne vrijedi. Bilo to kao nezakonit dokaz, bilo kao dokaz na kom se ne može temeljiti presuda, prema tome on nema svoju vrijednost. Netko je odgovoran za 8 milijuna. Ako je ugovorom koji su radili KPMG i državno odvjetništvo upozoreno državno odvjetništvo da je on sudjelovao negdje ranije i da postoji opasnost sukoba interesa, onda će definitivno odluka pasti na državno odvjetništvo da su oni odgovorni za 8 milijuna, ali šta nam to vrijedi kad odgovornosti oni nemaju? Znači, bit će, nažalost, na državni proračun i na teret budžetskih sredstava i to je tako. Je li gospodin Kamal dosad iznio tvrdnju ili svoj stav da tu nije ništa sporno i pa gledajte, da je neovisno radilo vještačenje? Kamal pokušava na pitanje predsjednice vijeća odgovoriti da on nije sudjelovao, da je sudjelovao samo u poreznom smislu u savjetovanju. Međutim, sam je rekao da je radio na Merkatoru, pa kupnja Merkatora nije porezno savjetovanje. To je procjena i utvrđivanje vrijednosti, ne možete se tu ograditi, očito ima neke želje da mora na neki način pomoć poziciju u kojoj se sada nalazi, ali ja sam uvjeren da je to apsolutno bezuspješno i da neće moći danas, nakon svog saslušanja, nitko reći da ovdje nema sukoba interesa. Je li išta govorio o tome da je većina sati odrađenih bila zapravo od strane hrvatskih vještaka ili strane... On pokušava eliminirati KPMG Hrvatska, međutim, stvari su, ja se bojim, transparentne. Mislim da mu to neće pomoći, on će dakle definitivno još satima odgovarati na pitanja. Ovo još uvijek odgovara na pitanje predsjednice vijeća, ali pitanje obrane definitivno je tako da će biti, iziskuje puno vremena i vrlo teško će on odgovoriti. I upravo na ovo što sam u početku rekao. Nas zanima ovdje, ako to ne valja kao dokaz, koji je odgovoran za 8 milijuna? Ajmo tako reći. No. Nas zanima, nebitan nam je taj nalaz. Ako bi bilo s aspekta mnoga branjenika, uopće vještačenje ne zanima, imam gospodina Galića koji bi mogao biti, koji je spreman ovog časa odreći se bilo kakvih dokaza i prijedloga i pristaje na presudu na temelju dokaza koji nemaju. Prema tome, loše se nažalost ovo vodi, ali kad smo vam govorili optimistički da bi moglo to trajati 5 do 10 godina, moramo malo pomaknuti se, trajat će 10 do 20. Tako da to je nažalost pravosuđe koje nema. Mislim da će doći do suđenja? Gledajte, doći će sigurno do suđenja. Nebitno je, kažem vam, da li ovo ne bude nezakonit dokaz, analizirat će se da li se na njemu može temeljiti odluka, ali će jednoga dana morati opet raditi novo vještačenje i platiti novih 8 milijuna. Mogli su to sanirati sada, prihvatiti svoju grešku, napraviti novo vještačenje pa imati zdravo početak ovog procesa. Ovako smo nigdje, da? Pitanje šta će vijeće donijeti sada, kažem vam, može ili prihvatiti kao nezakonit, opet ide žalba na visoki, tako je ušlo u proceduru i u žrvanj i ko zna kada će znači, novo vještačenje. Gledajte, defi, to je trebalo davno napraviti. Čim su vidjeli da imaju takav sukob interesa, trebalo je provesti vještačenje, prihvatiti propust, oprostiti se od 8 milijuna, ali Bože moj, pa nisu to prihvatili. Samo se oproštamo od nečega.